A sada realnost. Cijene rastu, ugostitelji i trgovci peru ruke, vlada grmi ne može, građani na kraju koriste prolaze bez granica za odlazak u šoping kod susjeda. Što su nam donijeli prvi dani s novom valutom u Schengenu u dosijeju Petra Mlačić? Espresso nam je euro i pol, novčanik je prepun kovanica od centa, do novčanica nam je inako teško doći jer svaki treći bankomat radi, ali zato za vikend skočimo do Beča kao da smo otišli u recimo Krapinu. Mislim da je dobro, znači lakša komunikacija, lakši protok. Prijatelji su mi se jučer vraćali, bili su u zemlji van Schengena i stajali su na granici 3 sata. Sve je isto, opet ništa nije. Kako se snalazite sa uvođenjem eura? Ja dobro, ali ovi kojima ja plaćam jako loše. Pogotovo ako izađem vanka negdje, pa je mrak, jedno ne znam što držim zapravo u ruci. Ako ništa drugo smo sada uspoređeno sa drugim državama vidjeli baš koliko smo siromašni. Sve je trebalo biti dobro, trebao je to biti neviđen uspjeh vlade Andreja Plenkovića. Ušli smo u Schengen i eurozonu u jednom potezu. Konačno sloboda, nema više granice, prolaziš svugdje. Ne znam zašto nam toliko dugo trebalo, ali ovo je odličan potez i hvala svima koji su poradili na tome. Dok je s prvim eurima s bankomata plaćao kavu Ursuli von der Leyen, a mi još nismo doslovno stigli ni savladati osnovnu matematiku. Koliko bi to onda bilo kuna? Čekajte ovako. 7 centi. Centi, pa niti 3 kune. Dve. Ne bi niti kunu. Već su cijene koje i onako divljaju mjesecima skočile u nebo i to svega. Kruha, kave, frizure. Čini mi se puno skuplje nego što je bilo prije u svakom slučaju. Vas ljuti to? Ljuti me, da. Našli smo poštene obrtnike, poštene ugostitelje, poštene trgovce, kavu za euro. Međutim, inspektorat je našao i puno onih koji nisu baš pošteni. Recimo u trgovini, zasigurno do sada smo utvrdili da vam je cijena išla između 3 i 19% gore. Uslužne djelatnosti tipa frizera, pedikera i slično, su vam otišle od 10 do 80% pojedine cijene gore. A cijene u ugostiteljstvu su vam otišle od 1 do 10%. To neće proći, grmio je ministar gospodarstva. Slobodno držite, da. Kapitalizam, da. Slobodno formiranje cijena, da. Ali profiterstvo u ovakvoj situaciji, to ne. To nikako ne. Jesu li se opekli blagim pristupom uz etički kodeks? Je li bila greška ne uvesti crne liste zamrznuti cijene? O svemu su raspravljali na sjednici vlade i donijeli zaključak da se cijene jednostavno trebaju vratiti na one 31.12. U protivnome inspektori kojih je 200 na terenu dijelit će kazne. Svaki taj lov u mutnom gdje nikakvi inputi nisu narasli od 31. prosinca, ne znam, do 2. siječnja je prevara potrošača i mi ćemo tome stati na kraj. Mi imamo još alata u našim rukama, kao što je fiksiranje puno većeg broja proizvoda. Ali i ukidanje subvencije na režije. Ugostitelji ljuti. To je lov na vještice, kažu. Zašto se ovako drastično nisu narasle cijene 12.12. nego 1.1.? Ne, ja bih rekao da su prije otišle drastično više radi toga, jer su, kad računamo prije godinu dana, je litra ulja bila 7 kuna, u roku 2 mjeseca je otišla skoro do 20 kuna. Trgovci kažu narasla je cijena dobavljača, dobavljači kažu narasla je cijena proizvodnje, a taj začarani krug doveo je do toga da se Schengen itekako isplati, jer Hrvati odlaze kupovati vani. Ste ciljano došli nešto? Ciljano, zato što su svi poskupili u Hrvatskoj. Ogorčena sam na to, jednostavno ne mogu vjerovati da nam se to događa. A svoju teoriju zašto Hrvati s 3 puta manjom plaćom namirnice plaćaju toliko skuplje imaju svi. Zato što kod nas slabašno gospodarstvo mora na leđima nositi veliki teret neefikasnog javnog sektora i države. 31% provjerenih objekata povisio je cijene, govori nalaz inspektorata, ali rijetki su ih nakon preporuke vlade vratili na staro. U biti nemaju što vraćati na 31.12. jer ponavljamo, cijene su iste. Poduzetnici čak optužuju sve ovo čisti vladin populizam, a šalje negativnu poruku stranim investitorima. Najveći problem je što mi u principu ovdje ukidamo tržište, a definitivno Europska unija i sama Hrvatska počivaju na slobodi poduzetništva. Tako da svako ograničavanje dinamike cijena je u principu nešto što je vrlo loša vijest. Ja. Sve u svemu, nikad nismo pili skuplju kavu, a prosječna plaća se nekako uspjela baš točno konvertirati s malo preko 7.500 kuna na 1.000 eura. Da.